Danas ćemo vas upoznati s vrlo zanimljivom zemljom u kojoj nema nezaposlenih, beskućnika i siromašnih. Pogledajte do kraja i ostavite svoje dojmove i komentare ispod video zapisa. Želimo vam ugodno gledanje. Ova se država naziva bajkom istoka, zbog rijetke kombinacije različitih prirodnih i klimatskih zona. Tu imate besplatno obrazovanje i medicinsku skrb, te 350 sunčanih dana u godini. Ovdje svaki građanin po punoljetnosti dobiva zemljište za izgradnju kuće. Tu nema poreza za fizička lica, a za izdaju se ide u zatvor. U toj zemlji nema nezaposlenih, nema beskućnika, nema siromašnih, a nacionalni zdravstveni sustav je jedan od najboljih na svijetu. Na istoku arapskog poluotoka, gdje se pustinja spaja s Indijskim oceanom, nalazi se Omanski sultanat. Njegova povijest duga je više od 2000-ljeća. Kada je sultan Kabus došao na vlast 1970. godine uz pomoć Britanaca, naslijedivši na tronu svog oca sultana Saida, Oman je bio siromašan, zaostali i mamat. Što se tiče životnog standarda, zemlja je bila u rangu s najsiromašnijim afričkim zemljama. Patila je od bezbrojnih plemenskih sukoba i praktički bila izolirana od vanjskog svijeta. Nije bilo bolnica, škola, cesta, radija. Čak su i čizme i sunčane naočale bile zabranjene. Nakon dolaska sultana Kabusa na vlast, Oman se, kako kažu tamošnji stanovnici, probudio. I ostao je budan sve do današnjeg vremena. Ova zemlja ima apsolutnu monarhiju, što je također rijetkost u naše vrijeme. Sultan Kabus bin Said vlada zemljom već 42 godine. Njegovi brojni portreti, obješeni po cijelom gradu, te ushićenje s kojim sami Arapi pričaju o njemu, govore o ljubavi naroda prema svom vladaru. Tijekom tih 40 godina, sultan je uspio izvući zemlju iz siromaštva. Državu s jednim jedinim kilometrom puta pretvorio je u vrlo razvijenu zemlju s brzim napretkom, koja po bogatstvu ne zaostaje ni za takvim financijskim divovima, kao što su Ujedinjeni Arapski Emirati ili Katar. Uspjeh Omana može se pripisati činjenici da je ultra bogata država postao zbog proizvodnje nafte, koja čini 64% ukupnog BDP-a zemlje. Ovdje se, za razliku od susjednih konzervativnijih monarhija, žene mogu prijaviti za bilo koji posao. One rade kao taksisti i policajci. Žena u obitelji je vrlo cijenjena. Majčina riječ je zakon, koji ne podliježe preispitivanju. Djevojke se u današnje vrijeme udaju prilično kasno za muslimanski svijet, obično u dobi od 23 do 24 godine. Sve se trude steći visoko obrazovanje. Ovdje žena ima pravo podnijeti zahtjev za razvod, a razlog za raskid braka može biti ne samo preljub muža, već i različitost karaktera. Treba istaći da sud pokušava do samog kraja spasiti obitelj. U slučaju krivnje muža, on je dužan financijski pomagati svojoj supruzi do trenutka kada se ponovno uda. U Omanu su postojale samo 3 škole. Zdravstvenog sustava uopće nije bilo, a cijela država, koja se proteže na 1500 kilometara, imala je svega 10 kilometara starih asfaltnih puteva. Ali sve to nije zbunilo mladog i ambicioznog vladara, koji je živio u Engleskoj od svoje 16. godine i vratio se kući 10,5 desetljeća kasnije. Prije svega, Kabus je doslovno počistio korumpirane dužnosnike iz državnih struktura, preuzimajući osobno kontrolu nad slijevanjem prihoda od nafte u proračun. 1970. dohodak po glavi stanovnika u Omanu bio je samo oko $300, a već danas, prema nekim podacima, to je više od $60,000. Glavni grad Omana, Muscat, proteže se duž Omanskog zaljeva u dužini od 50 km. To je mladi grad za mlade ljude. Gradonačelnik glavnog grada kazao je da više od 60% stanovnika čine mladi do 30 godina. To je upravo nevjerojatan podatak. Najpopularnija na popisu turističkih usluga koje se nude u Omanu je podvodno ronjenje. Glavni turisti su obitelji koje dolaze na odmor iz Europe, uglavnom iz Njemačke. Ovdje u velikoj mjeri računaju i na posjete ruskih turista. Alkohol se prodaje isključivo u specijaliziranim prodavaonicama, a ima ih samo 4 u cijelom Muscatu, ili u hotelima i restoranima, ali u skladu s tim je i cijena. Ne samo da nema praznih limenki i boca, nego ni pivnica, pijanih tupih lica, vriskova i tuča. Samo mir, tišina i dobronamjerni osmjesi lokalaca. Što je još potrebno za normalno i što je najvažnije, zdravo društvo. To je bilo sve, prijatelji. Pred nama je još mnogo zanimljivih stvari. Lajkajte ako vam se svidio video zapis i naravno, ne zaboravite se pretplatiti na kanal.